Predsjednik predoskog DNS-a Milenko Đaković je rekao da je ovo šesta politička partija koja se pridružila ovoj partiji. On je naveo da DNS od osnivanja do danas bilježi konstantan rast kada je riječ o broju članova. Ovom konferencijom za štampu gradski odbor DNS-a Prijedor želi da obavijesti javnost da je nakon raskidanja koalicionog sporazuma sa strankom Napredna Srpska i pridruživanja SNS-a opozicionim strankama, ovakva odluka čelnika SNS-a izazvala nezadovoljstvo većeg broja članova SNS-a, te su čelnici gradskog odbora SNS-a Prijedor donijeli odluku da postanu članovi DNS-a Prijedor, a očekuje se i prelazak većeg broja članova SNS-a u DNS. Predsjednik regionalnog odbora SNS-a za regiju Prijedora Aleksandar Bradić, koji je bio i član kadrovske komisije, glavnog odbora i predsjednik stranke i koordinator za izbornu jedinicu 1, naglasio je da se politika vrha stranke drastično promijenila i napravila veliki otklon centra ka opoziciji. Nije ništa iznenađujuće. Mi smo u proteklom periodu, dok smo bili u jednom koaliciji, djelovali jedinstveno i tako se politički državali. Međutim, uslijed događaja koji je obrazložio Aleksandar, naravno da smo odlučili da prvo smo pokušali unutar naše stranke da ispravimo stvari, da vratimo to na pravi kolosik, međutim nije bilo sluha. Dosadašnji predsjednik gradskog odbora SNS-a Prijedor Milijana Bradić je rekla da je pristupila SNS-u dok je postojala ideja centra. Samo da se složim, znači mi smo pristupili ovoj stranci dok je postojala ideja centra i dalje želimo da ostanemo dosljedni toj ideji. Tako da je to prvenstveno razlog zbog kojeg smo se odlučili ovako da pristupimo DNS-u. Naglašeno je da Srpska napredna stranka u Prijedorskoj regiji ima oko 800 članova, od čega je više od polovine u Prijedoru.